je vođa Marko Babić predstavlja ostvarenje vizije izgradnje vođa za novo vrijeme, sposobnih ići u korak sa promjenama u sigurnosnom okružju, a koje zahtijevaju stalne prilagodbe u vojnoj organizaciji i našim sposobnostima. Cilj obuke u središtu za razvoj vođa Marko Babić pod geslom Znoj štedi krv je razvoj časnika i dočasnika u stručne, odlučne, prilagodljive i visoko motivirane vođe taktičke razine sa izraženim domoljubnim duhom i profesionalnom i etičkom osobnosti, koji će biti primjer podređenima i oslonac nadređenima u provedbi zadaća. Posebna je čast i zadovoljstvo što vam danas mogu čestitati u ime ministra obrane i u svoje osobno ime. Nakon zahtjevne, izazovne, naporne, ponekad i znojne obuke, jer znoj štedi krv, zaslužili ste s ponosom nositi značku Marka Babića i s ponosom se zvati imenom hrvatskog vojnika.